Glava 11. Riječ koja dođe Jeremiji od Gospoda govoreći: Slušajte riječi ovoga zavjeta i kazujte ljudima Judinim i stanovnicima Jeruzalemskim. I reci im: Ovako veli Gospod Bog Izraelov, proklet da je ko ne posluša riječi ovoga zavjeta, koji zapovjedih ocima vašim kad ih izvedoh iz zemlje Egipatske iz peći gvozdene govoreći: Slušajte glas moj i tvorite ovo sve kako vam zapovjedam, pa ćete mi biti narod i ja ću vam biti Bog, da bih ispunio zakletvu kojom se zakleh ocima vašim, da ću im dati zemlju u kojoj teče mlijeko i med, kako se vidi danas. A ja odgovorih i rekoh: Amen, Gospode. Potom reče mi Gospod: Kazuj sve ove riječi po gradovima Judinim i po ulicama Jeruzalemskim govoreći: Slušajte riječi ovoga zavjeta i izvršujte ih. Jer tvrdo zasvjedočih ocima vašim, otkad ih izvedoh iz zemlje Egipatske do danas, za rana jednako govoreći: Slušajte glas moj. Ali ne poslušaše i ne prignuše uha svojega, nego hodiše svaki za mislima zloga srca svojega. Zato pustih na njih sve riječi ovoga zavjeta koje zapovjedih da vrše, a oni ne vršiše. Tada mi reče Gospod: Buna je među ljudima Judinim i stanovnicima Jeruzalemskim. Vratili su se na bezakonja starih svojih, koji ne htješe slušati mojih riječi i idu za drugim bogovima te im služe. Dom Izraelov i dom Judin pokvariše zavjet moj koji učinih s ocima njihovim. Zato ovako veli Gospod: Evo ja ću pustiti na njih zlo iz kojega neće moći izaći i vapiće k meni, ali ih neću uslišiti. Tada će gradovi Judini i stanovnici Jeruzalemski ići i vapiti k bogovima kojima kade, ali im neće pomoći u nevolji njihovoj. Jer imaš bogova Judo koliko gradova i koliko ima ulica u Jeruzalemu, toliko podigoste oltara sramotnih, oltara da kadite Balu. Ti se dakle ne moli za taj narod i ne podiži vike ni molbe za njih, jer ih neću uslišiti kad zavapiju k meni u nevolji svojoj. Što će mili moj u domu mom, kad čini grdilo s mnogima i sve to meso otide od tebe i veseliš se kad zločiniš? Gospod te naziva maslinom zelenom, lijepom radi dobroga roda, ali s hukom velikoga vjetra raspali oganj oko nje i grane joj se polomiše. Jer Gospod nad vojskama koji te je posadio izreče zlo pote po zloču doma Izraelova i doma Judina koju činiše među sobom da bi me razgnjevili kadeći Balu. Gospod mi objavi te znam. Ti mi pokaza djela njihova. A ja bijah kao jagnje i tele koje se vodi na klanje jer ne znadijah da se dogovaraju name. Oborimo drvo s rodom njegovim i istrijebimo ga iz zemlje živih, da mu se ime ne spominje više. Ali Gospode nad vojskama, sudio pravedni, koji ispituješ bubrege i srce, daj da vidim osvetu tvoju na njima, jer tebi kazah parbu svoju. Zato ovako veli Gospod za Anatočane, koji traže dušu tvoju govoreći: ne prorokuj u ime Gospodnje da ne pogineš od naših ruku. Zato ovako veli Gospod nad vojskama: Evo ja ću ih pohoditi, mladići će njihovi izginuti od mača, sinovi njihovi i kćeri njihove izginuće od gladi. I neće biti od njih ostatka, jer ću pustiti zlo na Anatočane kad ih pohodim.